Evo, lijepo vas pozdravljam. Dva kratka i bitna prijedloga. Prvi se odnosi na famoznu temu poreza na dodanu vrijednost u turizmu. O tome bi mogli jako puno lamentirati. Međutim, skrećem pažnju da se radi o djelatnosti koja ostvaruje gotovo po satelitskoj bilanci iz 2017. godine gotovo 19% doprinosi društvenom proizvodu Hrvatske. Tema PDV-a izuzetno je kompleksna. Ovaj prijedlog koji ćemo iznijeti samo jedan, ajmo reći, od najžurnijih i najbitnijih kojih su smatrali da sada treba iznijeti kao prijedlog Hrvatske narodne stranke. Naime, mišljenja smo da ta problematika PDV-a nije još uvijek u Hrvatskoj riješena na idealni način. Od 1.1.1998. imali smo ni manje ni više nego 9 izmjena Zakona o porezu na dodanu vrijednost, međutim, zahvaljujući i nekakvim visamajor okolnostima, zahvaljujući činjenici da je cijena našeg turističkog proizvoda takva, kojeg prodajemo takva kakva je, konkurentna pozicija hrvatskog turizma izuzetno je danas nagrižena. Samo jedan podatak, prosječno vam treba 17 godina da vam se vrati ulaganje u izgradnju jednog hrvatskog hotela, dok je vani to negdje na polovici od 7 do 8 godina. Dakle, konkurentska pozicija je izuzetno nagrižena, a jedna od mjera koje mogu pomoći da se ta djelatnost vrati u neke konkurentske ravnopravni položaj je pitanje poreza na dodanu vrijednost. Međutim, u ovom trenutku ograničit ćemo se samo na jednu bitnu mjeru. Kao što znate, hrvatski turizam je izuzetno sezonalan, 75-80% turističkog prometa se ostvaruje u 4 ljetna mjeseca, izuzetno je sezonalan i 95% se odvija na hrvatskoj obali. Da bi stimulirali razvoj turizma na cijelom području Hrvatske i u razdobljima van glavne turističke sezone, Hrvatska narodna stranka ići će sa prijedlogom da se u periodu od 1.10. do 1. travnja svake godine, sad govorimo o trajnoj mjeri, PDV smanji, govorimo najprije o uslugama smještaja na 5%, kolokvijalno u restoranima govorimo o uslugama prehrane 5% i 13% kad se radi o prodaji pića, i to samo okolnostima koje ide kartično plaćanje. Dakle, to je jedna točno locirana mjera koja bi išla u prilog razvoju i turizma na području cijele Hrvatske, ali turizma van turističke sezone, obzirom da sve one aktivnosti koje smo kroz nacionalni program mora oporavka predvidjeli, razvoj raznih selektivnih vrsta turizma, to su mjere koje će tek u nekom dužem razdoblju moći dati rezultate. Ovo je mjera koja može odmah stupiti na snagu. Druga tema tiče se pitanja legalizacije napojnica u slučaju naplate usluga bankovnim karticama. Na prvu se to čini nekakva laička mjera, međutim, ona se odnosi ne samo na restorane, nego se odnosi na recepcije, na usluge, na ostale usluge u ugostiteljstvu i turizmu. I spomenita problema, dakle, samo da kažem da u Hrvatskoj ima preko 5000 restorana i prijedlog je Hrvatske narodne stranke da se taj, na neki način je to u Hrvatskoj legaliziralo, ali ne na adekvatan način. Još jedan podatak prije nego idem dalje. Morate znati da je oko 50% gosti u Hrvatskoj zadovoljnih, postoje statistički podatke, uslugom pušta napojnice u gotovini, a te napojnice nisu dakle predmet oporezivanja. Zbog svega toga, trenutno se zbog naših rigidnih ili nedorečenih propisa gubi veliki iznos novca i gubi se, što je najbitnije, u okolnostima kad na radna snaga na dnevnoj razini odlazi, gubi se prostor za davanje dodatne stimulacije djelatnicima da uslugu pružaju na najvišoj razini i da tu zarade. Trenutna situacija u Hrvatskoj je takva, recimo, da budem plastičan, da na 100 kuna napojnice 20%, odnosno 25 ide kuna za 1/4 za porez za dodanu vrijednost, a radnici dobivaju bruto 2 i od 100 kuna napojnice ostalo bi mu 40 kuna. I moramo reći da je ta problematika u manje više svim našim konkurentskim destinacijama riješena na jedan vrlo jednostavan način, i stoga je prijedlog Hrvatske narodne stranke da se kod plaćanja napojnice prilikom naplate usluge, govorimo o kartičnom plaćanju, dakle podcrtavam kartičnom plaćanju, da se najviše do 10% iznosa plaćenog računa može najprije obračunati, a potom isplatiti djelatniku bez da se na spomenuti iznos obračunaju i plaćaju bilo kakva davanja. Naravno,
prijedlog treba u nekakvim operativnim elementima razraditi i postoje bi nekakvi godišnji cenzus ili kumulativi iznad kojega se ne bi išlo. Ono što je najbitnije reći na kraju, s time ću završiti, ne nastaju nikakve štete za državni proračun, obzirom da danas ljudi dobivaju napojnice u gotovini na koje ne plaćaju porez, a smatramo da bi u okolnostima deficita radne snage u turizmu to bila mjera koja bi izrazito stimulativno djelovala na djelatnike i ne manje važno, poslodavci bi na taj način imali javnu sliku o doprinosu pojedinih djelatnika usluzi u konkretnom restoranu, recepciji ili bilo gdje. Naravno, mi ćemo još prilikom izrade samog pravilnika ili izmjene dopuna pravilnika o porezu na dohodak i zakona razraditi nekakve operativne mehanizme kojima bi precizno regulirali na koji način to operativno razraditi. Evo sam to.